Atmosfera samo kakva se može poželjeti. Uključili smo se evo u pravom trenutku, prva je lađa počela uplovljavati. Možda je bilo najbolje da se ja malo i maknem iz kadra tako da gledatelji mogu vidjeti što se događa ovdje u Pločama. Kako doznajem, prva bi trebala biti ekipa Komina, iza njih odmah Bačine, a treći su Opuzenci. Inače 35 ekipa se natjecalo na ovogodišnjim 14. maratonu lađa. Krenuli su iz Metkovića točno u 17 sati i 15 minuta. Posade broje po 10 članova, između ostalog tu su i bubnjar i kormilar. Evo gledamo kako uplovljavaju ovdje u Ploče, atmosfera se razbuktava. Najuzbudljivije je bilo dakle na samom startu kad je krenulo 9000 zavesla, bilo je potrebno da bi se prošlo 22,5 km od Metkovića do Ploča, a kako je bilo na samom startu pogledat ćemo u prilogu kojega je pripremio kolega Pero Štrbe. Za većinu Neretvana maraton lađa najvažniji je dan u godini. Atmosfera je uzavrela, osobito među lađarima, jer ovdje je najveća čast pobijediti. Pripremali smo se 3 mjeseca i iz tog razloga mi smo rijetka ekipa koja nije sa Neretve, a osvojili smo maraton i mi se to možemo opet ponoviti. Drugima je pak važno sudjelovati i doveslati do Ploča. Našoj udruzi je 7. maraton po redu, svake godine mi napredujemo i nastavimo, nekako očekujemo godine da bismo mogli ući u prvi 15. Među 35 ekipa samo je jedna koju čine žene. Lani su ostale 3 ekipe i za sebe ove godine ćemo vidjeti koliko. Utrku prati nekoliko desetaka tisuća gledatelja. Među njima je ove godine državni vrh s oporavljenim predsjednikom Sabora. Osjećam se dobro, malo je vruće, ali ćemo izdržati to. Kad mogu oni veslati 22 km, možemo i mi gledati. Iznimno je važno čuvati tradiciju. Ova trka spada u onu lijepu tradiciju na koju smo svi skupa s pravom ponosni. Kad gledamo na 1. srpnja 2013. kad ćemo postati punopravna članica Europske unije, treba reći da evo i maraton lađa unosimo kao popudbinu, kao nešto zaista svoje, najbolje. Nakon znaka predsjednika utrka je počela. Troje predsjednika utrku je pratilo s istog broda. Mnogobrojni gledatelji rasporedili su se uzduž obala Neretve i Crne rijeke, sve do cilja u Pločama. Dominiče, bilo je puno zanimljivih ekipa. Vidim da još neki uplovljavaju u cilj. Baš me zanima, s obzirom da je ove godine prvi puta i jedna ženska posada učestvovala, kako će oni proći. Imaš li podatke kakvi su trenutno rezultati? Ulaze li nam i ženski dio skoro u cilj? Dakle, definitivno pobjednici su ekipa iz Komina, druge su Bačine, treći Opuzen. Što je sa ženskom ekipom nismo uspjeli još do sad vidjeti, ali nadamo se da će i one stići do cilja na vrijeme kako bismo ih mogli vidjeti. Mi sad pokušavamo doći do nekoga iz pobjedničke ekipe, evo upravo nam dolazi. Inače, samo da napomenem, 7 ekipa koje nisu iz neretvanskog kraja sudjelovalo je na ovogodišnjem maratonu lađa, čak iz Moliza u Italiji, evo primaju se čestitke, iz Sombora u Srbiji, Širokog Brijega, a iz Hrvatske još i iz Zagreba, Siska i Rijeke. Evo nam pobjednik, gospodine Oršulić, evo, pobjedili ste, kako se osjećate? Gospodin Medak, Hrvoje Medak. Ovo je neopisivo. Ekipa trenira naporno već. Neki kažu 4-5, ne, to je 10 mjeseci napornog rada po 3-4 sata pod paskom trenera našega Ivana Šabjana. Je li bilo gusto? Jeste li se uspjeli lako izboriti za prvu poziciju? Ne znam kako je publiki djelovalo, ali kontrolirali smo trku u svakom sekundi. Od starta trener nije dao da izađemo, da rješavamo trku odmah, nego da lomimo ostale protivnike. U svakom momentu smo mogli otići. Čestitam vam, još jednom pridružite se slavlju. Hvala lijepa. A mi ćemo ovo javljanje završiti informacijom da je ekipa Komina zapravo pobjedila već 3. put za redom i da će štit kneza Domagoja dobiti u trajnom vlasništvu. Toliko iz Ploča. Hvala ti, Dominiče, dakle stvar je u dobrom treneru, nema posustanja do cilja. Hvala ti lijepo za sada.